Pa mislim, tu su počeli, ali što je podovi? Da, propao je pod, podigla se, podigli su se parketi ispod izolacija što je bila postignuta je. A koliko stana bilo vode? Evo vidite, vidi se po zidovima dok je voda bila, znači ovaj dio što je prljav. Malo da se poprovi, da evo sve uđe vode. Znači mali dio prozora. Znači samo malo se prozorio, sve to, ovo je sve bilo puno, ovo je bio bazen. Da. Kada je to bilo, kada je to počelo? I jučer oko pola četiri. Šrmađica je mene nazvala i rekla da kak je došla kiša i tuča, šrmađica me obavijestila da je počelo curiti u vrtić. Ja sam odmah došla, ne misleći da će se sve to dogoditi, bilo je vode unutra gležnja. Mi smo to pokušali čistiti, ali uopće nismo gledali van što se vani događa. U jednom trenutku kolegica je meni rekla pogledaj s druge strane, a s one strane je dolazili su valovi prema nama. I mi smo uspjeli izvući samo tri registratora, kad smo izlazili van, izašla meni je voda gorda bila. Pa vi ste se spasili zadnji čas. A jučer nije bilo djece? Dvoje djece je bilo kad je već kiša krenula unutra, roditelji su tamo došli po njih, odvali ih kući, ostala je spremačica, ja i dvije odmijenice. Ne, ne, Bože, je to bilo do podne. Ne, ne, Bože. Koliko djece imate inak? 70. 70, dvoje djece, to svi uzrasta, jel? Da, od jasnočke noge do školske. Ali, znate, možda, je se ovako nešto dogodilo prije događa? Pa evo pričaju stariji mještani da je 1997. godine isto bila ovakva poplava, ali ne u tolikoj dozi. Na igralištu su se prečke od igrališta vidjele, a jučer se nisu vidjele. Koliko to je trajalo sve? Ja nisam imala pojma o vremenu, ali mislim da nekih pola sata. Za pola sata sve se ispilo i vas je poplalo ovdje. Sve je uzdokno, što mislite, sve se istražuje, sve je uzdokno. Pa istražuje se da protok vode s vanjskih strana, tamo pod željeznice preko puta ceste, najveći je to problem. Ta voda nije mogla ovdje. Ta voda nije mogla ovdje. I onda se vidimo ovdje puno kao bazen. Pa evo baš sad čekam da mi se ravnateljica škole javi da odjedemo jedan sastanak kako bismo već od idućeg tjedna djecu smjestili dio prostora škole.